Ženska grupa Karlovac Korak organizirala je video projekciju ispred spomenika palim borcima i žrtvama fašizma. Radi se o javnoj akciji koja je dio nacionalne kampanje programa Mreža podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela. Nitko nije pripremljen postati žrtvom kaznenog djela. Ova javna akcija dio je nacionalne kampanje programa Mreža podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela financiranog od strane Ministarstva pravosuđa i uprave Republike Hrvatske. Gdje smo zapravo željeli informirati građane, stanovnike Karlovca o tome da postoji takav jedan program, da postoje udruge i odjeli za podršku pri nekim županijskim sudovima koji pružaju podršku žrtvama i svjedocima, dakle svih kaznenih djela i prekršaja nasilja u obitelji. Također željeli smo ih upoznati i sa tim koje vrste pomoći i podrške pružamo, kome se mogu javiti u kojoj županiji, dakle kojoj udruzi, odnosno odjelu ako postoji, jer odjeli za podršku postoje samo pri 7 županijskih sudova, a onda u onih ostalih 13 županija gdje ne postoje, tu su organizacije civilnog društva koje pružaju podršku žrtvama i svjedocima. Namjera je bila informirati detaljno ljude o tome kome se mogu obratiti sa svim kontaktima. Ono što smatramo posebno vrijednim su zapravo komentari samih naših korisnika i korisnica, dakle i nas u Koraku i svih ostalih još 10 organizacija civilnog društva koje sudjeluju u ovom programu, dakle gdje se zapravo vide komentari naših korisnica i korisnika o tome na koji način im je pomoglo pružanje podrške kroz ovaj program, što je to što im je najviše pomoglo, a u principu program je zamišljen tako da pomogne ljudima da nekako lakše prođu i kroz sudske procese, ali jednako tako mi podršku pružamo iako kazneno djelo još nije prijavljeno, pa na primjer možemo zajedno sa osobom otići prijaviti na policiju i jednako tako pružamo i kad je dakle, sudski postupak već završen. Tu se možda najčešće radi o psihološkom savjetovanju, obzirom postoje dakle i ona kaznena djela koja izazivaju i traume i zaista ostavljaju dugoročnije posljedice. TV spotovi sadrže informacije o pravima, dostupnosti usluga te kontakt podatke ženske sobe i 10 partnerskih organizacija, među kojima je i ženska grupa Karlovac Korak. Jedan spot je općenite prirode, dok je drugi namijenjen slijepim i slabovidnim osobama te gluhim i nagluhim osobama. Ženska grupa Karlovac Korak ovaj program provodi na području Karlovačke i Ličko-senjske županije, a detaljnije informacije možete dobiti na 047 600 392. Često sam je u čekovnici suda i u sudnici tijekom...